Sakramenti. Sakramenti su vidljivi znakovi nevidljive Božje ljubavi i milosti. Ima ih 7. Krštenje, potvrda, Euharistija, ispovjed, bolesničko pomazanje, sveti red i ženidba. Sakramente je ustanovio sam Isus Krist radi posvećenja vjernika. Sam Isus je djelitelj, a svećenik samo oruđe kojim se Krist služi. Geste koje čine službenici crkve u slavljenju sakramenata učinkovite su jer ostvaruju spasenje. Iako su to ljudske geste, na primjer kod krštenja polijevanje vodom, preko njih djeluje sam Isus. Krist je prisutan svojom moći u sakramentima, pa kad tko krsti, sam Krist krsti. Poučava nas Drugi Vatikanski sabor u konstituciji o liturgiji Sacrosanctum Concilium u broju 7. Crkva je zbog toga poput glasa ili ruke samog Isusa Krista. Crkva koja slavi sakramente jest vidljivi znak, sakrament Isusa Krista. Isus je preko nje prisutan kao spasitelj. Stoga crkvu možemo s pravom nazvati sakramentom Isusa Krista. Za kršćane sakramenti nisu prazni ili magijski obredi koji podsjećaju na vrijeme kad je Isus djelovao među ljudima. Isus se i danas daruje svakom čovjeku koji vjeruje. Po službeniku crkve koji slavi sakrament, sam Isus je prisutan i daruje se onima koji mu se s povjerenjem otvaraju.